prvi plan gura. Da se mi oslanjamo na noge. Ja se idem. Ne znam koliko ima takvijama, nigdje sam zlizao, evo. Puta, jedina zelena zona uz jezero. Je vaša kuća? Ne, ne, nego parcela. Parcela, da. Parcele koje su nam uz kuću su te u Petrinji, ovaj Jarun, sportsko-rekreativni centar Jarun. Nikad u životu nije donešena plan za Jarun. Nikada, nikada. Kako je bila univerzijada, ali plan nikad nije donešen za taj dio. Vidjet ćemo što ćemo dalje. Da mi ne čekamo ovu gospođu s KTV-a. Pa je, treba uporan čovjek biti. Oni su kružili, ali pitanje znaju li naći. Idemo mi. Ajmo mi krenuti. Danas smo ovdje, kao što veli ovdje gospodin, upravo tako blizu centra metropole, a dosta daleko od civilizacije. Na poziv naših sugrađana došli smo ovdje, a pozvali smo i predstavnike medija kako bi u biti pomogli da jedan segment funkcioniranja gradskih komunalnih službi konačno profunkcionira. Znači, podsjetit ću, u proljeće ove godine gradska uprava grada Zagreba je donijela odluku da septičke jame u gradu Zagrebu neće više prazniti koncesionari, znači privatne firme, nego da će to od 1. svibnja ove godine raditi zagrebačka vodoopskrba i odvodnja. Lijepo je to zamišljeno, za građanje trebalo biti besplatno, grad bi to plaćao iz gradskog proračuna vodovodu i odvodnji, međutim, u protekla evo 4 mjeseca događa se to da na pozive građana vodovod i odvodnja rijetko reagira ili uopće ne reagira. A ovdje, u ovom dijelu Jaruna, imamo situaciju da se događa isto, pa su nas evo sugrađani pozvali, nešto će oni reći o tomu, a ja ću ponoviti da jednostavno, kao i u drugim segmentima zagrebačke komunalne djelatnosti i djelovanja gradske uprave, jednostavno grad ne funkcionira. Ako se već išlo s tom, po meni, plemenitom idejom, da grad Zagreb o svom trošku prazni septičke jame, a takvih je po nekim procjenama u gradu Zagrebu oko 10.000, da se trebalo za to dobro pripremiti. Prije svega snimiti stanje. Ovih dana iz izjave vodoopskrbe i odvodnje vidimo da oni uopće ne znaju koliko je takvih septičkih jama, na kojim su lokacijama, kojih su zapremina i koliko ih učestalo treba prazniti. Znači, trebali su se prije svega pripremiti dobro za to, a onda preuzeti tu obvezu na sebe ili su mogli i dalje subvencionirati trošak građanima, a da oni to rade s koncesionarima kako su to uspješno godinama i radili. Evo, pa danas ovdje poziv vodoopskrbi i odvodnji, poziv gradonačelniku Tomaševiću da se konačno uozbilje i da počnu raditi svoj posao, ne samo u ovom segmentu, nego i u drugima, ali posebno u segmentu pražnjenja septičkih jama, jer to definitivno će ostaviti velike posljedice na zdravlje Zagrepčana, a neću govoriti o tom jednom komoditetu, nervozi, zabrinutosti, neizvjesnosti koja opterećuje građane, pa do toga da moraju i štedjeti u biti maksimalno i uzdržavati se od punjenja jama, znamo koliko to utječe danas na život. Evo, to je jedna poruka i dopustite mi, nešto će i ovdje gospođa Škegro reći na ovu temu, a ja ću, kad već imamo mikrofone i kada je tema plina od strane gradonačelnika jučer prezentirana, nešto reći i na tu temu. Suočeni smo i na području gospodarenja plinom, odnosno kad je u pitanju ugroza sudbine Zagrebačke plinare, s činjenicom da ni tu gradska vlast ne funkcionira, da su na javnom natječaju izgubili opskrbu plina nakon 162 godine i taj svoj veliki propust koji je gradonačelnik učinio i čime je doveo pitanje opstojnosti Zagrebačke plinare, ali i financijsku opstojnosti Zagrebačkog holdinga, jer oko 40% prihoda holdinga čini Zagrebačka plinara opskrba. Gradonačelnik pokušava ovih dana, jučer je prezentirao, nekako tu odgovornost za svoj veliki propust prebaciti na
leđa građana grada Zagreba na Zagrebčane. I to da im kaže imate kratki rok da se stvara jedan pritisak, jedna nervoza, da se građani moraju baviti nečim čime se nikad nisu bavili, a to je da biraju opskrbljivače. Vrlo je nekorektno, nepošteno da gradonačelnik svoje propuste ovako prebacuje na leđa Zagrepčana i da im kaže imate do 23. rujna, to je svega 20 dana, odlučite se, hoćete li u plinaru, popunite formulare, dođite u ovom vremenu užurbanosti, stresa, početka školske godine, davati građanima još jednu obvezu koja nije njihova obveza. On se je trebao pobrinuti da zajedno s menadžmentom plinara i Zagrebačkog holdinga plinara dobije na natječaju i da živimo kao i prije, da u 162 godine građani o tome vodili brigu nisu. Kako sam rekla, jama nije rađena od gume pa da se širi. Ona je, konkretno moja jama je sad totalno puna. Nema kupanja, nema WC što rijeđe. Dakle, užas u 21. stoljeću. Mislim, to je užas. Vjerujem da ti ljudi koji su došli na tu ideju su imali možda dobru namisao, ali znanja nikakvog o tome. I evo, ja bih samo zadržala se na toj jami koja mene strašno me muči. Ja sam po noći u brizi, da li ću, neću, koliko ću veš prati, vodu bacati na cestu u 21. stoljeću, mislim, ko nekoj zabiti veliko, jel? Evo, to je to od mene, a sad susjedi moji još nek kažu nešto. Znači, nema absurdno da smo mi smješteni u Z3 zonu, tematski park, u Skopje, Rešice, Jarun, a nema kanalizacije. Dakle, mi smo zaštićena zona gdje bi kanalizacija trebala biti primarna u cijeloj toj priči. Ja se samo pitam, te otpadne vode, gdje one završavaju? Ja sam probao zajedno sa susjedima riješiti tu zelenu zonu da bude nekako stambena, ali to nije prošlo. Dakle, mi smo i dalje naselje koje je u zelenoj zoni bez kanalizacije. Samo dotakla tih septičkih jama, imam sreću što imam kuću prema glavnoj cesti, pa imam kanalizaciju u toj kući, a imam ovdje na kraju rodilnu kuću, roditeljsku kuću gdje živi moj sin. Dogovor je između nas da perem veš kod sebe, zato da on ne puni svoju septičku jamu, jel, i da ne mora toliko davati prazniti tako. A u drugom dijelu bi se dotakla da od 2005. godine svaki puta se odazovem na skupštinu kada je GUP u pitanju, kada su u pitanju problemi lokalni, jer nas kao mjesna zajednica ne doživljava. I tamo sam bila i tamo sam radila prigovore, ali nikad nisam vidjela da je bilo gdje to izašlo, da se to repliciralo negdje ili da je to bilo objavljeno. Međutim, evo, ja imam problem taj što mi je kuća u PU Petrine Županići smještena, a roditeljska kuća mi je u sportsko-rekreacionom centru Jarun, odnosno tematska zona i zona Z3 koja je zelena zona. Svaki puta na prigovor kada je bio GUP dobila sam odbijenicu da je to jedina zelena zona uz rijeku Savu, a imamo primjera vidjeti da oko nas niču lijepe zgrade. Bogu hvala, neka su lijepe zgrade, neka niču, neka si ljudi grade, neka mlade obitelji dolaze ovdje jer im je sve pred nosom. Jarun, sport, mladost, sve mogu koristiti i tako dalje, ali ne znam zašto je ovaj dio stavljen pod sportsko-rekreacioni centar Jarun. Ne znam zašto su naše parcele koje smo naslijedili od svojih djedova, od svojih baka, samo da napomenem da su naši ovdje 500 godina već, koji su naseljeni ovdje, blokirani. Znači, ja imam nekretninu, imam parcelu koja mi ništa ne znači jer je u status quo, jer ništa ne mogu na tome napraviti.